Znači, fizički su najznačajnije intervencije one koje sam spominjala u opisu, a to su rampa za pristup amfiteatru i lift platforma kojom se pristupa galeriji C8. Međutim, u prostoru izložbe smo izveli neke intervencije koje su usmjerene ka pristupačnosti, ali koje su naravno pokretne, obzirom da je ovo prostor u kojem se izložbe mijenjaju i želimo da u buduće i druge naše izložbe budu pristupačne. Tako, na primjer, izradili smo jednu manju rampu koja služi za pristup apsidi prostora. Pristupili smo izradi taktilnih podnih oznaka koje se također mogu mijenjati bilo kada i koje služe za pokretanje slijepih i slabovidnih osoba kroz prostor. Imamo legende na brajici, imamo taktilne karte koje omogućavaju slijepim ljudima da upoznaju prostor i lakše se snalaze sa označenim fokus točkama prostora. Imamo oznake koje omogućavaju ljudima da primijete prepreke poput vitrina i drugih sadržaja unutar prostora.